Ja sam Tihana sa bloga Just Cake the Cupcake i dobrodošli na moj YouTube kanal. Kao što vidite, nalazimo se u mojem novom studiju za snimanje u kojem ćemo od sad raditi ove videe, tako da budemo uvijek na jednom mjestu i da imate malo bolji pregled. Danas sam se odlučila napraviti jednostavne rolice koje ćemo zaraditi sa linoladom i sa lješnjacima. Pa evo, možemo početi. Kao prvi korak poprčat ćemo lješnjake. Znači uzmite jedan ovako plinati kalup i stavite lješnjake. Znači stavite ih u ljusci i ovako u ljusci stavite u pečnicu na otprilike 10 minuta na 180 stupnjeva. Kad se kora počinje odvajati, znači da su oni pripečeni i dobit će onu klasičnu odličnu lješnjak aromu. Nakon toga ćemo ih očistiti i nasjeckati te ih možemo pripremiti za daljnju upotrebu. Dok su lješnjaci u pečnici, pripremit ćemo tijesto za rolice. Ja sam uzela već gotovo izano tijesto koje možete kupiti u bilo kojem dućanu i može vam staviti u frižideru, pa ako slučajno za vikend dobite nenajavljene goste, ove rolice možete jako brzo pripremiti. Znači odrolat ćemo tijesto. I prerezat ćemo ga na pola. Jednu polovicu ćemo sad premazati sa linoladom, a drugu polovicu ćemo staviti i sa strane. Znači uzet ćemo linoladu. Možete uzeti linoladu, možete klasično duo, možete uzeti linoladu milk ili možda sa kokosom. Bilo koja od njih će biti odlični izbor. Uzmemo jednu žlicu za početak pa ćemo premazati cijelo tijesto. Osim lješnjaka koje ćemo sad staviti u ove rolice, možete dodati recimo bademe ili ako ćete stavljati linoladu kokos, možete dodati i kokos, tako da bilo koja kombinacija odgovara. Opet ako ste recimo alergični na orašaste plodove, možete staviti neku suho voće unutra. Tako da recimo suhe šljive, brusnice, bilo što može odlično funkcionirati. Tako. Sada smo premazali tijesto. Na ovu količinu tijesta, znači vam je dovoljno ovako 1,5 do 2 žlice linolade. Morate zapamtiti da ne smijete staviti previše da se ne razlije po cijelom kalupu, tako da ova količina je skroz dovoljna. Dok čekamo da se lješnjaci prepeku, stavit ćemo ovo sa strane i pripremit ćemo. Za pripremu kalupa treba vam samo maslac i kistić. Ja u ovom slučaju danas koristim ovakav kalup za mafine. A možete koristiti bilo kakvu vatrostalnu posudu ili neku posudu koju možete peći. Samo je bitno znači da ju prije premažete sa maslacem. Sa svih strana, znači da se rolice neće zalijepiti za kalup. Naši lješnjaci su pečeni, a najlakše ih očistite tako. Da ih stavite na krpu, preklopite krpu i lagano rolate. Tako će se ova ljuska od lješnjaka odvojiti i ostat će vam možda samo malo što morate počistiti rukama. Evo vidite, već su lješnjaci čisti. Sada ćemo uzeti nož i par lješnjaka ćemo nasjeckati na malo sitnije komadiće. Imamo sve sastojke. Znači prvo ćemo uzeti tijesto koje smo već premazali linoladom duo i na to ćemo staviti ove svježe pečene lješnjake. Lijepo ih posipate, ostavite malo prostora na rubovima gdje ćemo ih rezati. I
I sada uzmete drugo tijesto i malo ga možete rastegnuti. Pošto sam malo previše prerezala ovaj prvi dio, malo ćemo rastegnuti tijesto da nam odgovara ovom drugom dijelu. I preklopit ćemo tijesto. Tako, možete još malo tijesto zakrenuti, to jest malo da paše jedno drugi. I sada sve krajeve pritisnite prstima, znači da zatvorite tu linoladu i lješnjake unutra. Zatvoriti. Ove količine sastojaka koje sam napisala su za 2 do 3 osobe i zato ćemo peći u kalupu koji ima mjesta za 6 mafina. Tako da ćemo sad narezati ovo tijesto na 6 trakica. Kada ste zatvorili sve rubove, napravite si otprilike, znači stavite prvo sredinu i onda još jedanput, znači da dobite 6 trakica, pa ćemo rezati. I sada uzmite prvu trakicu, rubove, tu gdje ste rezali, opet zatvorite, ovo se jako vrlo jednostavno radi, tako da nije problem. Uzmete i zarolate. Zarolate da dobite jednu rolicu i onda opet zarolate u krug. I tako ćemo sad staviti u kalup. Znači ovu drugu koju moramo ova dva kruga malo zatvoriti da nam ne izlazi van u donu tijela kad se bude peklo. Evo ovu drugu, kao što smo rekli, isto ćemo ju zarolati jednom ovako i onda u krug. Tako i stavimo u kalup. To ćemo sad napraviti sa ostalima. I nakon što smo to napravili, stavit ćemo u pećnicu na otprilike 15 minuta. Nakon 15 minuta ćete provjeriti u kakvom stanju je tijesto, ovisno o pećnici. Moja radi na 180 stupnjeva bez ventilatora, tako znači da je najobičnija pećnica. Tako da možete probati 15 minuta na 180 stupnjeva. Ako još mislite da nije dovoljno pečeno, onda stavite još 5 minuta, ali provjeravajte povremeno. Kad dobije lijepu zlatnu boju, onda znači da je pečeno. Naše rolice su gotove. Pekle su se otprilike 20 minuta, kako sam rekla, i lijepo se, kao što vidite, odvajaju od kalupa. Ja ću ih poslužiti sa malo rastopljene čokolade koju ću prelijeti preko rolica i najbolje su ovako poslužene tople. Tako da, evo, ja se nadam da ćete isprobati, vrlo jednostavan i brzi recept. Ako isprobate, svakako koristite hashtag JustCakeGirl na Instagramu i na Facebooku, tamo mogu vidjeti vaše odlične slikice. Sve sastojke, sve možete pronaći dolje u inboxu, u linku na moj blog. I naravno ne zaboravite se pretplatiti. Vidimo se u sljedećem videu.